Bog svima i dobrodošli natrag u još jedan eSport report na GameHub televiziji. Ja sam Veco i ovog tjedna vam donosimo najbolje i najljepše od eSporta. CSGO nam se vratio, još jedan tjedan liga je iza nas, te još mnogo toga u ovoj epizodi. I zato ostanite s nama da vidite što vam donosimo. Nova godina Blast premijera je službeno počela. Spring Group Stage je u tijeku i 12 najboljih svjetskih timova je krenulo po naslov najbolje. G2 su završili prvi dan natjecanja na Blast Premier Spring Groupsu kao prvi nositelji, pobjedivši u meču protiv Complexity-a i dva protiv NIP-a u svom debiju s novim AWP-erom Monesijem, in-game liderom Aleksibom i trenerom XTQZZ-em. Jedino je NIP izgledao kao dostojni protivnik G2 eSportsu jer su Šveđani u finalnom meču skupine pobjegli s vodstvom Miraža 15-8, ali to nisu uspjeli iskoristiti. Nikola Niko Kovač i ekipa su se vratili i pobjedili nakon dvostrukog produžetka i ostavili sjajan prvi dojam. Preostale dvije momčadi u skupini bile su Complexity i Big, pri čemu je sjevernoamerička momčad završila na posljednjem mjestu, a Njemci treći. Drugi dan Blasta je bio isto tako zanimljiv. OG je osigurao najviši seed u skupini B Blast Premier Spring Groupsa nakon neospornog prolaska kroz najbolju od jedne faze turnira, pobjedivši Astralis dva put i MIBRI jednom na putu do prvog mjesta. Europska momčad, koja igra svoj debitanski turnir nakon zamjene Aleksiba i Nekse između G2 i OG-a, sada je udaljena samo jednu pobjedu u seriji od učvršćivanja mjesta u proljetnom finalu. Za to imaju dvije šanse, od kojih će prva doći u trećem kolu Gauntlet faze u subotu, 5. veljače. Najnoviji dodatak u timu, Nexa, bio je ključan u njihove dvije prve pobjede na Ancientu, dok je u posljednjoj bio Valde koji je pokazao koliko je dobar na Infernu. OG je iza sebe ostavio Astralis na drugom mjestu, a Danci prolaze u drugu rundu Knockout Gauntleta. Slijede MIBR na trećem mjestu i Natus Vincere koji završava na posljednjem mjestu u skupini nakon katastrofalnog prvog dana u novoj sezoni. Dva meča i dva poraza za trenutno najbolji svjetski tim. FaZe su izašli kao pobjednici iz skupine C Blast Premier Spring Groupsa, osiguravajući prvog nositelja koji ide u fazu Gauntleta nakon što su dva put tjesno pobjedili Liquid prije nego što su se osvetili Vitality u finalu. Njihov najnoviji igrač, Estonac Rops, je bio kreator te razlike u svom debiju za FaZe. Posebno impresivan u njihovom posljednjem meču protiv Vitality-a, gdje je imao čak rating od 1.85 te imao ogroman utjecaj na mapi. Nakon prvog mjesta u svojoj skupini, FaZe ide izravno u treće kolo faze Gauntlet, ostavljajući im dvije šanse da se kvalificiraju u proljetno finale, od kojih će prvu imati u subotu, 5. veljače u 18.30. Kao rezultat poraza od FaZe-a, Vitality završava skupinu na drugom mjestu, dok Evil Geniuses nisu uspjeli pokazati kakvi su sa svojim novim rosterom i postali su prva momčad koja je spuštena u fazu Gauntleta nakon što su pretrpjeli gubitke od Vitality-a i Liquida. Treći tjedan League of Legends europskog prvenstva je iza nas. Pokrićemo najzanimljivije mečeve i naravno našeg Perksa. Započnemo odmah s njim. Prvi kill je bio za Rogue jer su u trećem tjednu htjeli uložiti pravo na titulu LEC-a. Rogue je uspio pokupiti još dva killa, međutim, Vitality je uspio doći na scoreboard sa samo 600 golda koje ih je dijelilo. Prednost je zatim porasla na 2K prije nego što se Vitality uspio vratiti u igru, zatvarajući zlatnu prednost na 500. Sa Baronom na mapi bilo je samo nekoliko stotina razlike u goldu. Rogue je uspio dobiti dva velika pika na članove Vitality-a jer su odmah prešli na Barona. Dok Rogue nije bio baš u mogućnosti osigurati inhibitor s Baronom, Perks ga je gotovo uspio osigurati za Vitality. Rogue je petljao u igri jer nisu uspjeli iskoristiti Barona, te su uspjeli osigurati inhibitor u svom drugom pušu, dok su nastavili gurati kako bi dobili drugoga. Uspjeli su osigurati drugog Barona, unatoč tome što je Vitality pokušao zaustaviti. Rogue je krenuo prema gornjoj stazi i završio meč. Odlučujuća pobjeda Rogue-a jer prelaze na 7-0 i zaustavljaju napredovanje Vitality-a prema vrhu LEC tablice. Da, nismo zaboravili činjenicu da imamo još jednog hrvatskog igrača u LEC-u. Dino Tot, aka Limit, igra za Team BDS. U okršaju na dnu tablice, Team BDS je imao zanimljivi meč sa SK Gamingom. Prvo su dobili Astralis, a zatim je došao na red SK Gaming. BDS je bio taj koji je rano došao naprijed skokom s gornje trake. BDS je brzo povećao svoje vodstvo na 2K, unatoč tradu 1-1. SK Gaming jednostavno nema kontrolu mape u usporedi s BDS-om. BDS je nastavio prikupljati prednost, a SK je dodatno zaostajao. SK je dao sve od sebe da spriječi BDS da osigura Soul Drake-a. Nažalost za SK, ili na sreću za našeg Dinu i njegov tim, nedostao im je nastava kako bi se zadržali.
BDS je to tada uspio pretvoriti u Berona, dok je SK pazio na broj. BDS se zaletio na bazu i lagano prošao kroz SK Gaming. Pobjeda je dovela BDS na omjer od 3 pobjede i 4 poraza, te se solidno drže na tablici LEC-a. Ako ste pratili Rainbow Six Siege profesionalnu scenu, sigurno znate tko je bio Michael Stokley, poznatiji pod nadimkom Kickstar. Bivši profesionalni igrač i jedan od prvih komentatora i stručnih analitičara Siege-a poginuo je krajem prošle godine u automobilskoj nesreći. Nesreća je ostavila cijeli community u šoku i nikako ne žele zaboraviti što je sve Kickstar napravio za samu scenu. Gurao je Siege prema profesionalnoj sceni od samog početka i znao da će ovo postati jedan od jačih i gledanijih naslova u kompetitivnom gamingu. Ubisoft to zna, te odlučio u zadnjem patchu odati počast poginulom casteru tako da postave in-game memorial u igri i to na mapi Plain gdje je Kickstar napravio strašan klač, tako da je sam pobjedio cijeli protivnički tim i to samo u 8 sekundi. Tada je još igrao profesionalni Siege za tim Orbit prije nego što je postao komentator, te čak osvojio i nagradu za eSport komentatora 2020. godine. Ovaj potez samo pokazuje koliko je Michael bio voljen i cijenjen te potreban Siege community-u i koliko će nedostajati. Kickstar počiva u miru. Kupovina ESL-a i Faceit-a od strane Savvy Gaming Grupa vrijedna 1,5 milijardi dolara bilo je veliko iznenađenje. Činjenica da su se dva najveća organizatora e-sport turnira spojila i to pod okriljem tvrtke koju podupire javni investicijski fond vlade Saudijske Arabije malo podiže sumnju u svijetu e-sporta. ESL-ov su izvršni direktor, Craig Levine, je rekao da je jako bitno upoznati ljude sa javnim investicijskim fondom Saudijske Arabije jer su se već zauzele značajne pozicije unutar EA, Activisiona, Blizzarda i Take-Two Interactive-a. Također, ulažu u Disney, Live Nation i Uber. No Saudijska Arabija već ima lošu reputaciju među mnogima u svijetu e-sporta, posebno što se tiče ljudskih prava u zemlji. Jedan od primjera bila je negativna reakcija viđena 2020. godine kada su organizator turnira Blast i League of Legends Europe objavili planove za partnerstvo s Neomom, planiranim pametnim gradom koji se razvija u Saudijskoj Arabiji. Način na koji je Savvy Gaming grupacija uspostavljena je kao neovisna tvrtka i mi smo neovisna operativna tvrtka unutar toga, rekao je Levine u vezi s neovisnošću koju će Savvy imati. Ovo su pitanja o kojima smo očito razmišljali i postavljali smo si dok smo upoznali tim. Prije nego što smo zajedno krenuli naprijed. Upoznali smo Briana Warda, glavnog izvršnog direktora tvrtke Savvy, i znamo da gradi raznolik voditeljski tim, rekao je Levine. Dobro, nadamo se da ESL i Faceit znaju što rade i kome se prepuštaju. Samo će vrijeme pokazati kako će ovo završiti, te da li ćemo možda vidjeti još jedan debakl kao što su već imali Riot i Neon. Team Solomid službeno ulazi u Dota 2 potpisujući pravo na Team Undying dok se tim priprema za natjecanje u regionalnom finalu Dota Pro Circuit Winter Toura 2022. godine. Svi znamo koliko su TSM važni na e-sport sceni i koliko timova imaju ili su imali pod svojom organizacijom. LoL, Rainbow Six Siege, PUBG, Fortnite, Apex, pa čak i Super Smash Bros. Te profesionalni šah su samo od nekih. Nova prinova je Team Undying, koji se pridružuje moćnoj organizaciji te se formirao u oči DPC sezone 2021. i brzo je postao jedan od najboljih timova Sjeverne Amerike. Pod vodstvom veterana Moon Mender i Dubua, ekipa se natjecala sa Evil Geniusima i Quincy Crewom u obje regionalne lige. Tim se kvalificirao za The International 10 kroz NA-ove regionalne kvalifikacije i natjecao se na događaju kao neovisna organizacija, financirana od strane navijača i zarade tima od sezone 2021. Snagom mimova i snova, Moon Mender i ekipa su došli do doigravanja te na kraju su osvojili 13. mjesto s isplatom od 600.000 dolara. Sada, nakon što se držao zajedno s istom postavom za Dota Pro Circuit 2022. Undying je upravo zauzeo drugo mjesto u regionalnoj ligi Winter Tour, konačno prekinuvši svoj niz na trećem mjestu. Tim će se natjecati za 100.000 dolara i 380 DPC bodova na regionalnom finalu Sjeverne Amerike od 18. do 20. veljače. I došli smo do kraja još jednog reporta. Jedva čekamo vidjeti što nam novoga donosi i ovaj tjedan u svijetu kompetitivnog gaminga. Godina je počela jako i zanimljivo. Novi rosteri su se već uigrali, neki se tek trebaju igrati, a neki turniri tek trebaju početi. I zato budite s nama na GameHub televiziji te nas zapratite na YouTube-u ako već niste za najnovije vijesti iz ovog prekrasnog natjecanja kojeg zovemo e-sport. Lijepi pozdrav i gamajte pametno!